uputila sam danas dopis svim članovima Državnog sudbenog vijeća sa zahtjevom za utvrđivanjem činjenica i načina djelovanja na Trgovačkom sudu u Osijeku. Naime, vršiteljica dužnosti predsjednice Trgovačkog suda u Osijeku, koja već više od 4 godine obnaša dužnost predsjednice tog suda, javno je izjavila da je imenovana na mjesto predsjednice tog Trgovačkog suda nakon što je to zahtijevala grupa poduzetnika iz Slavonije. U prijevodu navedena sutkinja bez ikakvog srama otvoreno priznaje da je postavljena na tu funkciju na temelju volje jedne interesne skupine. Ova skandalozna činjenica koja svjedoči o razmjerima zlouporabe svih segmenata hrvatskog pravosuđa po ustaljenom principu prolazi nezapaženo. Gotovo na svakodnevnoj bazi obraćaju mi se hrvatski građani zbog protuzakonitog djelovanja hrvatskog pravosuđa. Zlouporabe hrvatskih sudova su postale takve da ugrožavaju svakodnevicu hrvatskoga čovjeka. Za 3 dana će primjerice biti izvršena deložacija jedne 7-člane obitelji jer je sud kao temelj tužbe prihvatio ugovor jedne skandalozne banke u kojem su svi iznosi zacrnjeni. Zamislite da dođete u poreznu upravu i donesete, na primjer, poreznu prijavu u kojoj ćete zacrniti svoje prihode. Što mislite kako bi vam porezna uprava odgovorila? Vjerojatno bi vas uputili na psihijatriju. Ali Hrvatski sud prihvaća pseudodokumente kao dokumente, a rezultati djelovanja pravosuđa su uvijek isti. Običan hrvatski građanin je gubitnik, a moćnici su uvijek dobitnici. Zasad. Jedan od glavnih uzročnika tog neizdrživog stanja u pravosuđu je i način imenovanja sudaca, ali i kontrola zakonitosti rada sudaca. Ako je Savezna pokrajina u Njemačkoj, Bavarska, imala potrebu prije nekoliko godina uvesti obvezatnu sigurnosnu provjeru sudaca, i to na njihovu lojalnost Ustavu i zakonu, onda je neminovno i u Hrvatskoj uvesti identičnu takvu provjeru pravosudnih dužnosnika na lojalnost hrvatskom Ustavu i hrvatskim zakonima i, što je iznimno bitno, na legalnost stečene imovine. Vjerojatno Državno sudbeno vijeće i njegovi partneri u politici i medijima misle i zamišljaju da će ovakve skandalozne ispade, kao u slučaju navedene sutkinje, progutati zaborav. No ovaj puta se varaju. Ovo je eklatantno kršenje hrvatskog Ustava koji jasno definirao pravosuđe kao neovisno. Ovakvi utjecaji, kao što sam sada upravo opisala i kao što ih je u konačnici opisala i dotična sutkinja, dokazuju da to pravosuđe služi interesnim skupinama, a ne hrvatskim građanima kako to hrvatski Ustav propisuje. Time se ne krši samo hrvatski Ustav, već i ugovor o Europskoj uniji, te ukoliko DSV ne postupi po zakonu, ovu problematiku ću dignuti na europsku razinu. Neovisno pravosuđe i vladavina prava su preduvjet boljeg života svih hrvatskih građana i od postizanja tog cilja neću odustati.